Kazališna družina Ivana Brlić-Mažuranić sinoć je premijerno odigrala predstavu Tunja. Riječ je o adaptaciji poznate pjesme Grigora Viteza Kako živi Antun Tun. Iza novog naslova krije se autorski tim Matej Safundžić koji potpisuje režiju, scenografiju i vizualni identitet izradila je Sara Baričević, dok je predstavu odigrao Andrija Krištof, još jedan Brođanin koji je završio glumačku akademiju. Ovo je za njega druga suradnja s Brodskom kazališnom družinom. Ovdje se u stvari radi o nekoj adaptaciji, cijela predstava je nastala po motivima Antuna Tuna, tako da nećemo baš vidjeti Antun Tuna, nego ćemo vidjeti Tunju. To je naša adaptacija, kako sam rekao, i neke stvari Tunja radi kao što ih radi Antun Tuna, ali opet vidjet ćemo i Tunju u nekim novim životnim situacijama. Razlika između Antun Tuna i Tunje? Pa nije velika. Razlika je Andrija. Jel tako da je čekanje baš jako, jako, jako dosadno? Sve je nešto naopako, sve je drugačije, jer Tunja je drugačija osoba od ostalih, ima drugačije prijatelje i definitivno sad kako smo bili u vrtićima vidjeli smo da smo pogodili što se tiče tog, jer ciljali smo za vrtićku dob predstavu i definitivno je uspješna i nadamo se evo da ćemo što više igrati zapravo. Puno smijeha, vike, dreke, cike, galame i svega ostalog što nam naši najmlađi donesu u kazalište. Tunja je predstava namijenjena djeci nižeg uzrasta. Sudeći prema prvim reakcijama, uspjela izazvati zanimanje, reakcije i smijeh najiskrenije dječje publike. Mislim da smo uspjeli da je dobra predstava i bio užitak raditi i stvarno je drugačiji proces rada, razmišljanja i slažete te neke slike, jer nekad kad ste glumac, nemate baš, možda imate neku ideju za nešto, ali ne možete to izvući van, jer redatelj ima svoju viziju. Stvarno zajednički smo radili i da nije bilo Andrije takav kakav je, ne bi ni ova predstava izgledala kako je i mislim da ne bi bila uspješna kako smatram da je zapravo već. Uz Tunju, kazališna družina u procesu je stvaranja još jedne predstave i to Šuma Striborova. Proljetno-ljetna sezona se lagano popunjava. Aha! Idemo u Grubišno polje, idemo u Novi Marof, idemo u Lipik, Novu Gradišku, idemo u Vinkovce, Požega, Kutjevo. U četvrtom mjesecu ćemo ići za Solin. U petom mjesecu već se planira ono što smo trebali na jesen ići u Makarsku, Omiš i Podgoru i taj dio Splitsko-dalmatinske županije, Sinj. To bi trebalo u petom i evo, puni se, već se pregovara i za ljetne programe. Ovoga vikenda brodskim je kazalištarcima stigao još jedan poziv za sudjelovanje na Međunarodnom festivalu. Ovoga puta odlaze u Sarajevo na festival dječje umjetnosti, gdje će se predstaviti s naslovom Ružno pače.